U olovu je nedavno od četničke granate smrtno stradao Ljuban Ljubo Kokorović, polovski barbar iz Dobričina, snimatelj i zaljubljenik u fotografiju. Neposredno pre početak četničke agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu vratio se sa još jednog u nizu putešestija. Radio je za jednu italijansku prekomorsku firmu i najveći dio radnog vijeka proveo je na nepreglednim morskim prostranstvima. Ne idem nazad, ostajem uz moj grad i ove ljude baš sada, kad im je najteže, govorio je tih dana, kada su crni ratni oblaci počeli da zasjenjuju olovske vidike. I ostao je u svom olovu sa svojim drugarima i prijateljima. Do zadnjeg dana i vlastite nesreće koja je bolno odjeknula među njegovim prijateljima, komšijama i drugarima. Bio je aktivan član predsjedništva Hrvatskog vijeća obrane u olovu i pripadnik rezervnog sastava milicije. Svaki slobodan trenutak provodio je uz kameru i fotoaparat. Rijetke slobodne sate odvajao je za ortlanstvo. Sinovi Mirko i Marko sa suprugom Ljiljom od juna su u Nišu. Duge najčešće besane noći provodio je uz njihove fotografije, koje su nakon smrti našli njegovi prijatelji na rijetkima sinova. Ovo što gledate vjerno je zabilježila Ljubanova kamera. Dok je gorjelo gornje olovo, pod kišom granata bilježio je potresne prizore koje je kasnije vidio čitav svijet. Dok su fijukale granate s olovskih brda, znao je često reći: ovo moj bivši prijatelj Niđo šalje meni. Nije žalio ni sebe ni kapital za borbu, sve je podredio širim interesima. Zato mu je olovo zahvalno na svemu što je učinio. Zato i na ovaj način, u ime svih onih koji su ga poznavali i voljeli, u ime prezidenta Olovo, sa kojim je sarađivao od početka rata, neka je vječna slava i hvala Ljubanu Ljubi Kokoroviću. A šta nam drugo preostaje nego iskreno zaželjeti da Bog Ljubanu dadne drugi bolji život, život bez rata, krvi, stradanja, suza, a da i svima nama Bog što prije daruje da doživimo mir i slobodu.